Ponoć je, poštovani slušalci, točno 24 sata. Radio Zagreb, prvi program, vijesti. Ne zamjerite, ali ja sam ovdje. Ovdje i svuda. Ovdje radio stanica Zagreb. Ovdje ja. Ovdje moja domovina. Ovdje ja. Ovdje velik, tužan svijet koji čeka. Ovdje ja. Ovdje taj ponos, ta snaga, taj vidik, ta neuništivost. Ovdje ja. Ovdje zemljo, ti i ja. Ovdje jedna zvijezda svemira. Ovdje kiše, ovdje san, ovdje tihi bog vječnosti. Ovdje ja i svi mi pred svojom neprestanom smrću i zorom koja gori precrtana i sama. Jedna.